vi kao socijaldemokrati i dalje podržavate Zorana Milanovića. Što više, vaš predsjednik Peđa Grbin izjavio je on će imati našu podršku i kad se kandidira, ako će se kandidirati na sljedećim predsjedničkim izborima. Mislim da je malo neozbiljno o tim stvarima sada govoriti. Mm. Ne bi to napravio na, na mjestu Peđe ne zato što tako ne mislim ili mislim, nego zato što to mislim da nije sada vrijeme. Zoran Milanović je... Pa jedna Teško naći riječ za njega. Teška sinska narav. <laughs> je, I mislim da je on toga isto tako svjestan, ali to je jedan pošten čovjek. Pošten čovjek... Ko... A to će vam i Plenković reći za sebe. Pa ja... Dobro, sad ću se zadržati na Milanoviću, ali ja njega u istinu cijenim radi toga njegovog poštenja. I Mislim, uopće je glupo da smo se mi danas doveli u poziciju da cijenimo poličar zato što su pošteni, jer bi to a priori trebalo biti tako.